Strava, dragi moji ljudi, danas ću opet ja sa vama da kuham. Danas pravimo makarone. Evo, ovdje sam stavila vode. Stavit ću se da ovo. Ne može sam vode. To nisam, vidiš, joj Bože, dragi. Evo, ulje ćemo da isto ubacimo. Izvinjavam se. Početnik sam, ali svi vi podriješimo. Vegete. Molim? Vegete. Hoću, hoću. Evo ti ovdje pa ću staviti kad... Hoću li rukom ovako? Pa rukom, ja. A evo vi. A ja. I malo pipera, ali samo malo, da ne bude puno ljuto. Razumijete? Ja volim onaj ljuto, pa eto, tako, eto. Evo, znači, stala sam ulja, bibera i vegete, dvije kaškice. Vegete među prste. A bibera jednu kaškicu. Čikicu. O, puno si jednu kaškicu, puno. Nisam puno, malo. Dobro. Malo, malo. Evo ovdje imamo makarone. Domaća agroekonomik tjestenina od prirodnih domaćih jaja. Naša zelička. Firma, jest. Evo ga. Hoćeš i ti onih makarona kada ovo skuhao? Hoće tu i makarona. Ne. Može. Nako te pitam. Pozdrav za očevu drugarcu Martu Ujci iz onaj Vršca i njenu majku. Koja nas prati. Jeste. Hvala Marta naša. Gdje ti kaži? Ovo je tu. Eto. Tu je tu. Da samo uzmem onaj papriku. Pa eto, uzmi papriku. Šta ćeš ti ovo spremat? Mirka, sklanjam sudje. Aha, sklanjaš, dobro. Da miješam, da mi se ovo nalijepi. I promiješat ću malo i šarapčića ću staviti. Evo da vidite. Dosta. Da. Samala. Počelo se onaj dizat pa. Pa smanji platu. Čekaj. Isključi skroz, sa samo miješaj kasnije stavi. Tu se treba da stavi. Thank you.
ovdje, da stavim nove ove šerpe. Ovdje. Stavi sad papriku, stavi. Milena. Ovo će mi biti saman. Vruće još. A ne smijem onaj puhat zato što je to haram u islamu, onaj puhat u hranu. Ako vam se sviđa, klik like, share, subscribe. Mi se vidimo ako Bog da u idućem klipu. Ćao.